Prije posebnog glasanja o baš svakom od više od 400 amandmana prethodili su govori svih oporbenih klubova koji nisu podržali proračun. I ovaj proračun i dalje, budući ste odbili povećanje proračunske osnovice, ne jamči da će se brojne socijalne naknade koje bi se trebale povećati doista u sljedećoj godini i povećati. Međutim, najveći problem s ovim proračunom je što mjere koje su predviđene za borbu protiv inflacije, koje bi trebale pomoći hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu, prestaju u ožujku. A nakon toga, ovaj proračun ne predviđa ništa. Prihvaćeno je ukupno 10 amandmana, od kojih 6 oporbenih. Većinom su vezani za školstvo i kulturu manjih sredina. Jedan amandman bio je zajednički svih zastupnika Šibensko-kninske županije za izradu dokumentacije aerodroma Drniš-Šibenik. Sabina Glasovac iz SDP-a izborila se za više novca za menstrualne higijenske potrepštine u školama i skloništima za žene. Sljedeće godine Ministarstvo obrane dobit će 32,6 milijuna eura više u odnosu na tekuću godinu. Dolazi na naplatu prva rata borbenih aviona Rafale, koje je Hrvatska naručila iz Francuske. Domovinski pokret ukazuje da troškovi države stalno rastu, što je nelogično, kažu, ako se broj stanovnika u Hrvatskoj stalno smanjuje. Zalažem se da se, gdje se može, smanji javna potrošnja. Javni sektor je jako skup i golem u Hrvatskoj. Građani su sa pravom nezadovoljni, a znamo da zemlje gdje država vodi glavnu riječ, pa i na tržištu, tu često političari biraju pobjednike i gubitnike na tržištu, jer sve veći dio našeg bogatstva je u rukama političara. Kad se uključe javna poduzeća, to je gotovo preko 60% Hrvatske. Prema tome, tražim drugačiji pristup. Jedan od većih dobitnika bit će i resurs zdravstva, koji i dalje boluje od nedostatka novca. Izdvojeno je 4,78 milijardi eura, svota koja se povećala za plaće zdravstvenih djelatnika, ali i potrošne materijale bolnica te lijekove na recept. To je kao neki začarani krug gdje rastu dugovanja, rastu izdvojena sredstva i onda rastu sanacije, ali dugovanja su veća nego što su ikad bila isto tako. Tako da dok mi ne promijenimo model, krenući od toga kud usmjeravamo ta sredstva, pa nadalje do toga ko nam upravlja bolnicom, da to bude netko kom je u interesu da ona funkcionira, koji nije postavljen po stranačkom ključu, do tada zapravo možemo ukrcavati i troduplo više nego što smo odlučili ovim proračunom. Hrvatsko gospodarstvo očekuje se da će sljedeće godine rasti za 0,7% BDP-a. Prema premijeru, proračun bi trebao pomoći onima s minimalnim plaćama i mirovinama, te usporiti inflaciju, koja bi sljedeće godine prema projekcijama trebala iznositi nešto više od 5%. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.